Poskupljenja se nižu. Cijene brašna u regionu su veće, pa će i u Srpskoj porasti, najavljuju mlinari. Zaliha pšenice nema jer je godina bila loša, žale se u Udruženju mlinara Srpske. I u Hrvatskoj, i u Srbiji, i u Mađarskoj, sa područja odakle se mi snabdjevamo, došlo je do većeg povećanja cijena pšenice. Znači, to će se u narednih 15 dana odraziti i na cijene naših domaćih mlinskih proizvoda. Za očekivati je, znači, da cijene postepeno rastu do nekog nivoa, ako otprilike 6 feninga po kilogramu. Mlinari kažu da nemaju izbora i da moraju pratiti dešavanja u okruženju. Sličnog stava su i pekari, koji poručuju da će se poskupljenje pšenice odraziti i na cijene mlinarskih i pekarskih proizvoda u Srpskoj. Mi, govorim sad u ime svoje firme, su u prethodnom periodu već zbog problema sa cijenom radne snage već digli cijene, tako da ovo poskupljenje neće utjecati kod nas na povećanje pekarskih proizvoda. Međutim, sve one kolege koje nisu do sad poskupile će vjerovatno pod pritiskom i cijena radne snage i porasta cijene brašna vjerovatno poskupiti pekarske proizvode. Koliko su pekarski proizvodi poskupili kod vas? Pa mi smo to negdje od 3 do 5%, neke stvari nisu ni poskupile, ali znači recimo hljeb je poskupio za 10 feninga. Ne nazire se kraj poskupljenjima, naglašavaju građani. Ja sam penzioner, me ništa to ne pomaže, ni pričat, ni govorit, ništa. Šta ćemo? Mi ne možemo tom ništa. Da li su skupi sad proizvodi pekarski? Skupi, svaki dan skupi sve, a niko samo sliježi u ramenima. Poskupit će sve, neće samo pšenica. Sve će ovdje poskupiti, ovdje nema kraja. Da se razumijem. Kako uopšte preživjeti? Pa međiončarski, koji dosta. Od kako je stupio na snagu zakon o akcizama, poskupljenja su konstantna. Nakon goriva skočile su cijene većine proizvoda u prodavnicama, marketima i pekarama.